dođe brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Peppa. Poni Doni je zakasnio. Peppa s prijateljima iz vrtića ide na izlet u muzej. Joj, meni. Poni Doni nije ovdje. Sigurna sam da je još u piđami. Doni spava u svom krevetiću. Doni voli spavati. Doni, ustani! Zakasnit ćeš na izlet. U redu, mamice. Idemo, Doni! Ne želimo propustiti autobus. Autobus i dalje čeka Ponija Donija. Ne možemo dulje čekati. Muzej će se zatvoriti. Dobro, krenimo. Možda smo uranili. Ne, Doni. Zakasnili smo. Hajde, pokušajmo ih stići. Poni Doni uvijek kasni. Gledaj, automobil nas pokušava stići. O, zdravo, gospođo Poni. Zaustavite autobus. Doni je ovdje. Oprostite, gospođo Gizela, zaspao sam. O, Doni, ti stvarno voliš spavati? Da, gospođo Gizela. U muzej! Sad više nema zaustavljanja. Gospođo Gizela, morao bih na WC. I ja! I ja! I ja! Evo garaže Denijevog djeda. Što ćemo natočiti? Benzin ili dizel? Jeste li sigurni da ne trebate gorivo? Da, ne idemo daleko. Dobro, sljedeća stanica je muzej. Gdje je Doni? Pumpe za gorivo, zanimljivo. Hajde, idemo, Doni. Bok! Nadam se da ćemo stići do muzeja prije zatvaranja. Ovo je muzej. Gospodin Zec zatvara za danas. Dobar dan, gospodine. Želimo posjetiti muzej, molim vas. Upravo zatvaram, ali organizirat ću vam brzi obilazak. Ovo je soba kraljeva i kraljica. Puna je starih stvari. Zanimljivo. Ovdje su veliki dinosauri. Sve je vrlo lijepo. Nevjerojatno. Svemir, rakete i takve stvari. Wow! A ova vrata vode do najnevjerojatnijeg mjesta. Fantastičan svijet u kojem živimo. Hvala vam, gospodine Zeče. Bilo mi je drago. Doviđenja. Dobro, vrijeme je za odlazak. Gdje je Doni? Oh, Doni. Mekušci. Vrlo zanimljivo. Hajde, Doni, zakasnit ćemo na autobus. A gdje su svi otišli? Autobus je otišao. Bez brge, gospođica Zečica vidjet će da nas nema. Bong, bing, bu, bing, bong, bing, bing, bong, bing, bing, bong, bing, bu. Sad svi zajedno. Bong, bing, bu. Nitko nije primijetio da nema gospođe Gizele i Donija. Zakasnili ste na autobus? Gospodine, učiteljica sam. Treba mi vaš auto. Idemo, Doni. Krenut ćemo prečicom. Zdravo, paskice. Gospođa Gizela i Doni vratili su se do vrtića. Gdje je autobus? Možda smo uranili. Da, Doni. Jednom si ipak došao ranije. Wow! Don je uranio. Da, a vi kasnite, mali puževi. Doni voli uraniti. Svi vole uraniti.